Moja nit vodilja u poslu od samog početka je bilo da moj uspjeh ovisi samo o meni. Nudili su mi svakakve mogućnosti, svakakve poticaje, međutim ono što mi je uvijek bila nit vodilja je moja ideja i moj cilj u tome da uspijem. I iskustvo koje smo primijenili pri razvoju dualnog načina obrazovanja, odnosno direktnog povezivanja teorije i prakse. Danas studenti traže konkretna znanja, traže znanja odmah i sada, traže vještine i odgovore koje istog trenutka kad žele moraju dobiti. Ne osvrćete se, nego gledate što u datim okolnostima najbolje možete napraviti. Nije bilo lako, kao što vjerujem nikome nijedan početak nije lak, ali jednostavno čovjek kad krene ka nekakvom cilju koji ide, ne razmišlja o problemima. Tržište se toliko brzo mijenja da ne postoji znanje koje smo stekli jučer, a da danas više vrijedi. Znanje je nešto s čim uvijek moramo biti u korak. Ja sam Gordana Nikolić, a ovo je moj Skill Box.